Brkovi su ponos svakog muškarca. Vjerojatno ste čuli za pokret Movember koji se obilježava u cijelome svijetu kada u mjesecu studenom muškarci ne briju svoju gornju usnu. Vjerovali ili ne, u Osijeku je tradicija puštanja brkova starija jednu godinu od Movembera. Popularni Brk Day obilježava se 11. godinu za redom. Mogla biti bilo šta, važno je naći dobar povod za dobru zabavu, da se društvo okupi malo, da se podruži, da se radi nekakve pametne, dobre stvari i da zapravo grad živne, da ne bude sumuran, tmuran i pust. Brk Day počinje brkatim squash turnirom. Iako je turnir opuštenog karaktera, igra se na nož ili bolje reći britvicu. Potom se Brk Day seli u popularni osječki kafić gdje brkove prati retro odjeća i pozitivna atmosfera. Bižuterija je obavezan modni detalj. Brkovi i pivo savršena su kombinacija, a ovi brkati muškarci neodoljivi su ženama. Supruga mi dopušta sve osim jedne stvari, obrijat se ne smijem. Brkovi moraju biti na gornjoj usni. Znači, djevojkama se sviđa? Apsolutno. Obožavam. Znači, kad diram, kad ljubim, nema ništa bolje. Sudionici Brk Daya naravno znaju se našaliti na svoj račun, a humor je svakako odlika ove manifestacije i nije ga nedostajalo u odgovoru na pitanje. Tko su najpoznatiji brkati muškarci na svijetu? Prije svega prvi jedinstveni Ron Jeremy, zatim Bart Reynolds, Ivan Šuker naš, i Janica Kostelić. A djevojke su svoje brkove nacrtale ili ih pak nosile na mašnicama kako njihovi momci ne bi bili usamljeni. Sve ovo pozivnica je da i sljedeće godine s brkovima dočekamo zadnju subotu u mjesecu siječnju. Za Samsonovu snagu bila je zaslužna duga kosa. Za mišiće mornara Popaja bio je zaslužan špinat. Hajdemo pogledati, mogu li brkovi meni pomoći da u skvošu osvojim, ma barem jedan poen. Nisu mi pomogli, ali ne brinite. Kamera je ostala u jednom komadu.